Jedan od najegzotičnijih stadiona svijeta više nije dio druge hrvatske nogometne lige. Na Gospin Dolac od sljedeće sezone stižu trećeligaši, Imotski se od drugog kola nijednom nije uspio izvući iz zone ispadanja. Ali barem ima dvije utješne nagrade. Nije završio na posljednjem mjestu, tu je nevolju prepustio Zagrebu, a ujedno je jedan od rijetkih klubova koji je uspio nadigrati prvake. Rudeš je na startu proljetnog dijela sezone pao u Imotskom s glatkih 2-0. Sve sam predvidio na ovoj utakmici. Jedno me gorko razočaralo tribina. Ja sam trener po treći put u Imotskome, uvijek sam imao za sebe 500 ljudi i onda sam ja bio jak. Danas sam bio na neki način usamljen jer je bilo jako malo svita, ne znam zašto. Ali nadam se da će ova pobjeda i sljedeće naše utakmice, ono se kaže, doći do tih srca i tih ljudi koji su vas nekad voljeli, pa da sljedeća derbi utakmica ovdje sa Dugopoljem bude pun stadion i da ja onda ponovim ovakvu utakmicu, pa još ako treba i puta dva. U posljednjem pokušaju da se spasi sezona, u proljetnom je dijelu jedna od poznatijih hrvatskih trenerskih šilterica stigla na jug. Vjeran Simunić nije radio loš posao, u 14 kola drugog dijela sezone osvojio je 16 bodova. Usporedbe radi, Imotski ih je u prvih 19 kola imao samo 15. Nakon pobjede protiv Rudeša, Imotski je kod kuće riješio i probleme zvane Dugopolje i Novigrad. Međutim, ni taj dobar niz nije pomogao. Crni nikako nisu mogli pobjeći s crvenih pozicija na ljestvici druge lige. A presuda o klupskoj budućnosti stigla je poslije mučne serije od 8 uzastopnih utakmica bez pobjede. U nju se ugurao i veliki udarac, poraz kod kuće od Zagreba u 30. kolu, iako su pjesnici u tim trenucima bili daleko od idealne forme. Kad smo krenuli u ovu avanturu spašavanja kluba, bilo je veliki zaostatak od -9, -8 bodova. Sad smo došli da se borimo skoro pa al pari za opstanak. Nažalost, danas smo izgubili ključne bodove. Avantura je dobra riječ i nastavila se i u sljedećem kolu jer je poslije ozljede jednog vratara i crvenog kartona drugog vratara između vratnica stao trener vratara. Tomislav Bašić u Dugopolju je imao nekoliko bravura, pogotovo kad se uzme u obzir koliko je daleko od idealne tjelesne spreme iz igračkih dana. Čak je uspio i obraniti 11-terac u utakmici u kojoj je Imotski izvukao bod. Ali kolo poslije više nije bilo spasa i matematički je postalo jasno da Imotski seli u niži rang nakon što je Lučko došlo do pobjede 2-0 u pretposljednjem kolu. Te utakmice protiv izravnih konkurenata bile su pogubne za Imotski, zato im se dogodilo da su dobro parirali Solinu, Gorici, Rudešu, a svejedno ostali daleko ispod crte. Ja sam zadovoljan kako je Imotski odigrao prvih sat vremena dok nije primio taj gol koji je odlučio utakmicu, jer drugi je došao sam po sebi, išli smo normalno da smo išli na sve ili ništa pa je došlo do 2-0. Ničim nije Lučko niti iznenadilo, niti nadigralo. Mi smo došli bez puno standardnih igrača, znači to su ostale repovi od prošle utakmice. Inače smo imali dosta peha tijekom svih ovih utakmica u proljeće. Mi smo odigrali izvanredne utakmice, dva puta sa Rudešom, dva puta sa Solinom, sa Goricom, sa mnogim klubovima iz vrha. Što mislim da će ispast na kraju ne možda najlošije, nego najnesretnije ekipe. No put treće lige Imotski otišao uzdignuta čela poslije uvjerljive predstave protiv druge momčadi Dinama. Ta je pobjeda stigla 8 kola prekasno. Kad tomu pribrojite i prvi dio sezone u kojem su Imoćani ostali na samo jednoj pobjedi u prvih 14 kola, jasno je da je šteta već bila napravljena. No Simunić je ostao pozitivac kad su u pitanju prezentacije njegove momčadi. Drago mi je što je ova avantura krenula sa 2-0 protiv Rudeša i završila je 2-0 protiv Dinama. Tako da na neki način smo zaključili sezonu gledajući ono za gušt lijepo. Ali bilo je tu, ste rekli, između je bilo velikih turbulencija, bilo je velikih problema. Izgubili smo neke utakmice dobivene, praktički igračke dobivene, pa smo izgubili zbog sreće. Neki su nam, ne volim govoriti da su nam suci krali, ali dovoljno reći da su nam dvije utakmice ključne, suci dobili jedinice, da ne govorimo koje su to bile utakmice. Imotski je godinama dobro surađivao s radničkim nogometnim klubom Split. Veliki je broj igrača koji je igrao i za jedne i za druge. Veliki je broj i onih koji su iz Splita išli na posudbe u redove Imotskog. A nakon grozne sezone za oba kluba, sad su se spustili u isti rang. Od sljedeće sezone međusobno će se boriti u trećoj ligi Jug. Jasno, pod uvjetom da ne bude promjena za zelenim stolom.